Zdravo svima! Danas ćemo o jednoj dosta ozbiljnoj i bolnoj temi o kojoj sam razgovarao sa stotinama i pojedinaca i parova, a radi se zapravo o tome trebamo li ostati u lošem braku zbog djece. Prije svega suosjećam sa svima koji si uopće postave to pitanje. Zato što me iskustvo naučilo da ga nitko ne postavlja nakon, prvog problema, prve ozbiljne svađe, nego da se postavlja kad su onako problemi već narasli i čim ozbiljno razmišljate o tome, to znači da se suočavate sa ozbiljnom krizom. Tako da doista suosjećam sa svima koji se nalaze u takvoj teškoj životnoj situaciji. A s druge strane želim čestitati vama kao roditeljima, jer iskreno kad postanemo roditelji onda više nemamo taj luksuz da isključivo razmišljamo o sebi, nego mislim da bismo o svim važnim životnim odlukama, da bismo trebali razmišljati kako se one reflektiraju na našu djecu. Tako da čestitam svima koji razmišljaju o tome kako bi se eventualni razvod, naravno, kako bi on utjecao na njihovu djecu, jer to znači zapravo da se trudite biti zreli, mudri, plemeniti, zdravi roditelji. Tako da, čestitke na tome, a sad idemo izvagati argumente za i protiv. Naravno, ja vam ne mogu govoriti što napraviti u određenoj situaciji, ta odluka uvijek mora biti vaša, vaš život, vaša odgovornost, vaša odluka, ali mislim da možda možemo zajedno izvagati argumente na jednoj i na drugoj strani. Jer do prije nekih 10-ak godina bilo je uvriježeno misliti da je pametno ostati u lošem braku zbog naše djece, zato što je razvod trauma. I to je točno. Dakle, razvod će uvijek djelovati traumatično na našu djecu, čak i da imamo uvjetno rečeno idealne uvjete, dakle nema nikad idealnih uvjeta, ali čak i da se roditelji ponašaju vrlo zrelo, da ne optužuju svoju djecu za razvod, da ih ne stavljaju između te dvije toksične vatre, da ne ucjenjuju, da ne vrijeđaju roditelje pred djecom, da djeca uglavnom nisu korištena kao nekakvo oružje protiv uskoro bivšeg partnera, dakle čak i da su djeca maksimalno zrela, čak i da su roditelji maksimalno zreli, i dalje će to biti trauma, jer se jako puno toga mijenja. Iako da, roditelji mogu itekako olakšati tu tranziciju, dakle mogu shvatiti da njihov razvod naravno nema veze sa djecom, da bi djeca trebala što je manje moguće patiti, da im objasne da razvod nema veze s njima, da će roditelji i jedan i drugi dalje imati kvalitetne odnose sa djecom, da se ne svađaju pred djecom, da djecu nikako ne koriste kao oružje protiv drugog roditelja. Dakle, važno je kako roditelji se ponašaju, kako to objasne svoj djeci, i onda trauma može biti smanjena, ali i dalje će po svemu sudeći biti trauma. Tako da to ne možemo izbjeći. I upravo zbog toga što smo svi znali koliki je razvod trauma, dakle, ili smo imali takva mi iskustva sa prijašnjim brakovima, ili smo vidjeli našu braću, sestre, prijatelje, možda roditelje, mislili smo da to treba izbjeći pošto poto. Ja se slažem da bi trebao razvod biti zadnja opcija kada razmišljamo o raspletu odnosa, odnosno uopće o nekom odnosu, ali smatram da bi trebao biti opcija. Naime, tek su u zadnjih 5-10 godina istraživanja počela potvrđivati ono što svi terapeuti koji rade s ljudima, svi bračni savjetnici znaju, a to je i da ostanak u lošem braku također povređuje našu djecu. Dakle, razvod će ih sigurno povrediti, to će sigurno uzrokovati traumu, ali kao što svi terapeuti znaju već, barem desetljećima je to dio popularnog znanja, a i znanstvena istraživanja su to počela potvrđivati u zadnjih, ajmo reći, 10 godina, našoj djeci ne odgovara kad gledaju roditelje koji se ne podnose. I to uzrokuje traumu. I to boli našu djecu. Našoj djeci ne odgovara kada vidi roditelje koji se mrze, koji se ne slušaju, koji se ni ne trude shvatiti, koji se ni ne trude biti podrška jedno drugome. Naravno, sve vezano za ono flagrantno, jasno, vidljivo zlostavljanje također, dakle fizičko, psihičko, emocionalno, financijsko, seksualno zlostavljanje, dakle sve vrste zlostavljanja također spadaju u taj loš brak i također bole našu djecu, ali ja bi u loš brak stavio i situaciju kada, partneri odustanu jedno od drugoga. Dakle, i tada mi dajemo lošu sliku našoj djeci.
I kad se uopće ne trude razumjeti, kad se ne trude biti tu jedno za drugo, kad se ne trude uopće slušati, kada žive kao funkcionalni cimeri. I to je loš brak. Dakle, samo zato što se svaki dan ne svađaju, ne znači da šalju dobar primjer svojoj djeci, ne znači da je to zdrav odnos, ne znači da je to podržavajući, ljubavan odnos, ne. Dakle, čak i ako imamo onu krajnje negativnu stranu, kada se partneri međusobno zlostavljaju ili kad jedan partner zlostavlja drugoga, dakle to je svima jasno da je negativno, ali imamo ovu ni smrdi ni miriši stranu gdje ja ipak mislim da smrdi. Jer da, ako vas djeca gledaju kako se ne podnosite, kako se ne uvažavate, kako se ne poštujete, kako se ne podržavate, kako se ni ne trudite razumjeti, kako uopće ne razgovarate jedno s drugim, ako nisu vidjeli vaš zagrljaj zadnjih godinu dana, pa mislim, što mislite kako to utječe na vašu djecu? Jer mi kao roditelji dajemo im sliku onoga što je normalno. Možemo čak reći možda i poželjno, ali definitivno dajemo sliku onoga što je normalno. I ako oni gledaju roditelje koji si nisu uputili toplu riječ u zadnjih godinu, dvije, to nikako nije neko zdravo životno nasljeđe koje bismo trebali davati našoj djeci. Tako da, dok god razumijem roditelje koji žele zaštititi svoju djecu od traume razvoda, mislim da je naša odgovornost da zaštitimo djecu i od traume života u disfunkcionalnoj obitelji. U obitelji u kojoj nema uvažavanja, poštivanja, truda uopće, truda. Kada partneri jednostavno dignu ruke jedno od drugoga i onako pomire se s nečim što znaju da ne zaslužuju. Mislim da tako djeci dajemo jako negativno životno nasljeđe i da im zapravo dajemo poruku da je u redu odustati od sreće. Da je u redu odustati od ljubavi. Da je u redu odustati od zdravog obiteljskog okruženja. Zbog kao mira u kući. Ali taj mir u kući nije mira, nije onaj zadovoljavajući mir. To je ona zaglušujuća tišina gdje doista vidite da nema onog zdravog tkanja između partnera, a onda se to naravno i reflektira u obitelji kao takvoj. Tako da, drago mi je da roditelji razmišljaju da njihova djela utječu na njihovu djecu. Apsolutno da, mislim da je to odgovorno i zdravo. Znamo da razvod utječe, ja bih vas sad samo zamolio da razmislite o tome da li i ostanak u tom lošem braku utječe na vašu djecu. Iz mog iskustva, rada s ljudima, razgovora sa drugim terapeutima, brojnih znanstvenih istraživanja, kristalno je jasno da i takav odnos negativno utječe na našu djecu, tako da je doista pitanje što odabrati. Nema tu jednostavne situacije i svaka odluka će biti zahtjevna i držimo fige da donesete najbolju moguću za sebe i za svoju obitelj. S tim da moram napomenuti, dakle, razvod nikako nije prva opcija, nikako nije ni treća opcija, nije ni peta opcija. Dakle, razvod je legitimna opcija, ali definitivno zadnja. Prije nego što se odlučite na razvod, mislim da je pametno pokušati sve što možete da spasite svoj brak. I zbog sebe i zbog djece. Dakle, pokušajte vidjeti kako ste vi doprinijeli problemima, pokušajte razgovarati o tome sa partnerom, pokušajte razgovarati sa stručnjacima. Apsolutno je pametno tražiti stručnu pomoć kad se pojave prvi ozbiljni problemi. Ne šesti, nego prvi. Dobro je razgovarati sa stručnjacima, možda oni imaju neki uvid koji vam može pomoći da ne zakomplicirate situaciju, da ne gurate probleme pod tepih, jer problemi se neće riješiti sami od sebe. Tako da mislim da je pametno razgovarati i sa stručnjacima i truditi se biti aktivan oko sebe, razgovarati i sa njima o svojim problemima i o vašim zajedničkim problemima, razgovarati sa prijateljima koji možda znaju nešto što vi ne znate, sa uspješnim parovima koji vam mogu otkriti neke tajne i alate. Dakle, apsolutno treba pokušati sve što možete da spasite svoj brak i zbog sebe i zbog svoje djece. Ako unatoč svom trudu to i dalje nije moguće, ako nije moguće spasiti brak, onda mislim da je pametno spasiti sebe i svoju djecu od takvog braka. Dakle, molim vas, napravite sve što možete da spasite brak, ali ako to nije moguće, onda mislim da je zrelo, odgovorno i mudro i prema sebi, i prema svojem partneru, i prema djeci, da je mudro spasiti sebe.
ako se doista nalazite u takvoj situaciji, držim vam sve fige ovoga svijeta da se doista maksimalno potrudite, da nađete najbolje rješenje za sebe, za svoju obitelj. Znam da nije jednostavno, ali guranjem stvari pod tepih i nadanju da će se riješiti samo od sebe, sigurno neće biti jednostavnije. Tako da, dragi moji, sretno. Sretno.